Ja sam u obitelji samo hrvatski govorila, a eto tako nastojim to nastaviti i kod svoje djece i unučadi. Pa mislim, tamo gdje postoji volja i ako čovjek hoće sačuvati nešto, to nije nemoguće. Dok su mi roditelji još bili živi, oni su sa unucima samo hrvatski razgovarali, ali poslije je to bilo malo teže, jer ipak smo radili od jutra do mraka i onda smo se malo oslonili na školu, malo na bake i onda sad kad smo u mirovini, sad nastavljamo to što su naše bake radile. Mi pokušavamo iskoristiti sve te mogućnosti što nam Mađarska država pruža, znači i na polju, ajmo tako, političkom, glede organizacije i utemeljenja tih samouprava, što lokalnih, što županijskih, što državne samouprave, a isto tako i civilne udruge. Imamo 115 lokalnih samouprava, to znači da 115 naselja žive Hrvati. U Mađarskoj imamo županijske i to državnu samoupravu i 100 civilnih udruga, što tamburaških sastava, kudova, pjevačkih zborova, ali tu mogu spomenuti Maticu Hrvatsku ili razne druge civilne udruge. Skoro maksimalno ili u najvećoj mjeri finansira Mađarska sve te troškove i sve ono što su nam potrebni da bi očuvali naš jezik, naše običaje i našu kulturu.